Još jedan divan sunčan dan u julu. Idealno vrijeme za malo kuhinske čarolije. Danas pravim krompirušu, ali na dva načina. U prošlom vlogu sam spomenula ovo odlično hladno prešano suncokretovo ulje, oleum ulje, koje zaista zaslužuje svaku pohvalu. Miris je doslovno kao da probate suncokret ili suncokretove sjemenke, s obzirom da sam ljubitelj maslinovog ulja i ovim uljem sam posebno očarana jer ima intenzivan miris, a uz to je još i mnogo zdravije nego obično. Redam ih pažljivo u pleh, svaka sa svojom posebnom notom. Jedna ide pravo na sto za doručak, a drugu nosimo sa sobom za posjetu svekru i obilazak našeg vrta kod starog doma. Nakon malo rada u vrtu, sigurno će nam prijati.
Prije polaska pokupit ću sve jagode iz našeg vrta ovdje kod kuće. Plan je da ih presadimo u vrt kod starog doma gdje živi svekar. Tamo će imati više prostora da se šire, a nadamo se i još više slatkih plodova naredne godine. Volim ovo mjesto. Čini mi se gotovo jednako kao svoje rodno. Ovdje me vežu divne uspomene, naši počeci, prve zajedničke godine. Mjesto gdje se rodio naš sin, što već mnogi od vas znaju, vi koji nas pratite duže vremena. Ispod ove stare džanarike bila je njegova prva ljuljaška, velika stara guma napunjena pijeskom sa njegovim igračkama razbacanim svuda okolo. Tu su prolazili naši prvi bezbrižni dani uz smijeh, sunce i miris ljeta. Macaro, pa gdje si? Macaro, pa gdje si? Gdje si krenula? Ha? Nema nam motike.
Ali dobro, imam šta rad ako ne dođu sa džume. Kako je mašala lijep. Kruško paradajz. Što sam ja posijala i donijela ovdje. Baš je mašala lijep. Ima i smrdi buba na njima. Ispuštaju svoj sok onaj. I od njega ovo truli paradajz. Barem sam ja tako to primijetila. Iskreno nisam istraživala ništa o tome. Kako je lijep mašala. Baš su mašala lijepe, sve kar je uspio čuvati od puževa. Ovo su one duge bez riježe. Baš su mašala. Mrkva onako nije loša, ali nije ni savršena. Kupus, pa ne znam, čini mi se onako kao da je ga nešto srijedilo. Ali evo, počele su, čini mi se, neke glavice da se ugledaju ovdje. Kupus smo kupili na pijaci od našeg Hajre iz Gradačca. Čovjek koji je stalno u Banovićima na pijaci sa svojom robom. Kod njega inače kupujem i cvijeće. Paprike koje je svekar posadio od naše kone. Čini mi se raseme. Baš su fine. Malo možda posićušne, ali nije ni čudo kakve su suše bile. Buranija djeluje fina. Ima i ometa tamo na onoj, a ova je malo kasnije posađena. Ili posijana, tačnije. Svekar nije bio baš sad da ga još čupamo, ali ja ću ga danas počupat kako bi posijala grašak, kako bi prispio. Mada njemu ne smeta toliko ni zima. Također ću dok su oni nađu ove paprike ispincirati. Pa ću onda posaditi jagode. Počupala sam sve iz našeg vrta kod kuće, pošto mi je mama obećala dati još sadnica jagoda.
počupan. Sada ću ga očistiti i vjerovatno ću ga negdje istresti kod kuće na sunce kako bi se malo još osušio prije nego što ga smjestim u prizemlje gajbice. A dok sam čupala luk, pažnju mi je odvukao jedan cvijet, u stvari ne cvijet nego ukrasno drvo kod naše konira seme. Vidite ovo. Ovo ukrasno drvo je hibiskus i onako drago mi je, iako brzo prođe, drago mi je drvo. Strina Hava mi je obećala jedan isčupati kako bi ga odnijela kod nas u naše dvorište. Iskreno, to drvo me posjeća na Rahmetli svekrvu i na Strinu Havu, zato što kad sam ja tek došla ovdje, bila su 2-3 velika ispred njihovih kuća ovdje i tako su bila lijepa. Volim da imam u dvorištu neko cvijeće, drveće, što me podsjeća tako na nekoga. Ovdje sam malo kasnije posadila tikvice i kao što vidite za koji dan imat ćemo da napravimo jednu pitu, bundevnjaču, tako je mi zovemo, tikvenjaču. A nakon kratkog odmora idem sada da očistim luk. Prva hrpa je gotova, idemo na sljedeću. Uskoro su stigli momci i pridružili mi se u poslu. Zajedno smo sve završili mnogo brže i lakše. Aj najlon, da vidimo koliki je, kako, šta. Sad ćemo da će poći. Ćemo morat negdje ispred dole da nam se osuši nasmije. To može u garažu tamo. Može, ja tamo dobro si ja. Eto, još jedna hrpica je gotova. Sad idem još na ovu zadnju, treću. Armin je već pokupio ovaj dio ovdje. Ajde, radi šta? A mora se jest, jel ne? Aha.
Gdje? Iđi vidi. Vidi upodovo ima šta, ako bude isprazniji. Ma jedno crno. Dva reda, ja. Ovako. Skroz se makni do paradajza. Ja. Ti makni. Još. Pomjeri sam još do... tako. Još malo gore pomjeri. Saj. Tu, tako. Nakon obavljenog posla, obišla sam vrt i ubrala povrće koje je stiglo za branje. Kada ubirem prve plodove naših radova, to mi je uvijek nekako posebno zadovoljstvo. Baš ih ima. Ja, vidiš šta bi se možda mogla i otkinuti. Pođe otkinuti? Pa hajde, da. Baš je fina. Šta ima, kako ste vi? Dobro. Tajo će danje van. On će sve odradit. Tajo je super. On je nama ovdje ko mašina. Jes, Boga mi, Tajo je vrijedna najvredniji ovdje. Jes, Boga mi. Hajde da vidimo sad buraniju. Ja, ali neću tu dole, rekla sam ja sad Sajda berem. Virnesa kaže da ona nikad tu prvu odozdo ona ostavi da to bude
ovaj sjeme. Ti tamo ti vidite, beri neke ovdje. Evo vidiš ovo. Dođeš, ostaviš 20 pritki, Vidiš nemoj ovdje. nikako, brate. Vidiš ovo da je ovo, vidiš ovdje. Hajde da vidimo te odezdo. Vodič naš vrtni. Ja. Ovo sam vidiš. Aha. Sad, koliko? Ovo ti da ja nisam donio i... Polomila bi se. Jesmo pekmezari ili nismo? Pričaju svoje ime. Ja i pričam u svoje. Ja sam došla. Ja sve i babila. Poslije toga smo svi sjeli da se malo odmorimo uz kafu. Onako kako to najviše volimo. Kubika, ona mi 52, 46. Ja. Dobro, nije ništa. Pa ti svezo, jel? Sa pencima razvaljeni. Ja. A još su visoke? A nema ovo što pije. Nema. Reci kad bude trebalo pustiti, ja ću. Ali dan još nije bio gotov. Vrijeme je bilo za povratak kući, gdje nas je čekalo još malo obaveza. On liči na našeg Emila.
Sa zalaskom sunca, kao i obično, zalijevamo naše biljke. Istina je da nije najbolje zalijevati navečer, ali nama se ta rutina nekako ustalila. Nekada i zakasnimo kao večeras, ali do sada sve nam lijepo uspijeva.
Kako mi je drago zbog ove ruže. Druga godina, aha. Baš nam je lijep paradajz, mašala. Komšo je sredio ogradu. Ja. Kako je lijepo odmah. Isti dan je to. E. Dan smo završili onako kako najviše volimo, opušteno. Kaže Admira nju sladoled podsjeća na onaj Quattro. Pa jest, baš je fin. Eto, beni se. Pogledali smo nekoliko videa koje ranije nismo stigli i naravno počastili se odličnim sladoledom. Znate već kada naidem na nešto dobro i povoljno, volim to podijeliti s vama. Ovaj sladoled iz Mega Diskonta stvarno zaslužuje preporuku. Ukusan, kremast i po cijeni koja ne zaboli novčanik. Od srca ga preporučujem. Počeli su i spotovima vrtove i prirodu i životinje, selo. Jesi primijetio? Svi se vraćaju u selo. I vjerovatno jeftinije nego kod nas. Hvala vam što ste i danas bili sa nama u miru i tišini našeg sela, među prirodom i jednostavnim životom koji nas ispunjava. Svaki vaš pogled, lajk i riječ podrške mnogo nam znače. Ako vam se svidjelo, pretplatite se i podijelite video sa nekim kome bi ovakav vlog mogao ugrijati dušu. Čuvajte se i budite dobro i vidimo se uskoro. Ovdje gdje srce kuca sporije, ali jače.